Pozdrav svima u još jedan tematski video, kako da ga nazovem drugačije, ne znam. Evo, s obzirom da se sad događa Steam Next Fest, e, to jest u drugim riječima e, festival demo igara, e, ja ću pričati o temi, baš upravo tih demo igara i još nekih drugih verzija koje su postoje prije koliko sad već, ne znam ja, koliko već godina. Znači, nekada si dano imao demo verziju neke igre, ko što imaš dan danas isto, ali si također imao i trial verzije neke igre. Znači, trija verzija je obično ovoga uh, bila uh, kraća, ajmo reći, a demo mogu si ga vrtiti konstantno iznova iznova nešto, ako na primjer sad je to test drive od novite Solar Crown, kako već se izgovore, I, i tako, a to su bio demo uh, koji možeš praktički prelaziti neko vrijeme. A trial, pa trial je bio, pa isto, slučno kod demo, ali sa, sa jednom razlikom. Samo zato što se zove trial, ti si imao bubniću 5 sati igra na te igre. Mogu si preći šta znam sa koliko te igre, mislim tog ne, Amreš nekakvog demoa, i og, a, i to je to. I onda, ako bih htio ponovno igrati taj trial, morao bi, pa, na, u najboljem slučaju, reinstalirati Windows i ponovno skinuti taj trial da bi ga ti igrao da, ponovno. Da, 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 ako, bi, ako, ako hoćeš, naravno, igrati taj trial. I, I, mislim da, da ti trial verzije igre, igre, igre nisu bile baš toliko popularne znači, u svijetu eto, nekakvog gaminga, ajmo reći. Demo, kao što sam rekao, slično ako je dan danas, ko što, postoje, su bili znači, e, neki dio od igre koji je ogati, hoće demonstrirati tu igru, možda on najbolje u najboljem svijetu, te iste, znači di, di ima puno akcije, puno ne znam ja čega. I eto, e, demo je bio uglavnom da isprobaš ovoga, tu igru prije kupnje. <coughs> Sada možda čudan, sam možda malo onako glas mi je onako čudan, zato što eto grlo me boli i, i, i grebe me, ali evo potručio se napravi par minuta ovog videa za, ovoga, za nekakvi sadržaj. Jer ovoga ne znam da sam spreman za nekakvi gameplay pa će biti tematski video ovaj, danas eto. Uglavnom, um, uglavnom eto, to su bile demo, demo verzije tih igara, i eto ga, e, i trijalne verzije. Eto, kako da vas najbolje opišem e, trijalne verzije igre? Na primjer imate neki program, najbolji primjer je uzdrav e, e, neki program koji ste e, preuzeli sa interneta. I sad on ima publiču tjedan dana da ti ispravaš pre, premium verziju tog programa koji možda nema reklame, koji, koji, ima neke dodatne značajke, kao na primjer antivirusi, antivirusi sustaje obično dođu sa takvim trijalnim verzijama njihovog premium, premium izdanja koji demonstrira na neki način šta on sve može u tom svom plaćenom izdanju. I, ga, da te kao navede da kupiš tu premium verziju tog programa ili antivirusa ili čega već. I to oni namjerno tako rade. Eto na neku takvu na tako forum. Neki opet na drugi način nemaju tu pre, premiju, na takav način da daju uh, više osiguranja od nečega. Nego uh, tri, čisto onako, uh, kao štititi kompjuter opet tjedan dana, o koliko već. I onda kad to istekne, eh, moraš kupiti uh, tu licencu, da bi ti mogao koristiti dalje taj program, znači, uh, da ga plaćaš. E, da, se, da se ne lažemo, uh, antivirusni pro, programi koji se plaćaju, su, možda i jesu najbolji te vrste. Evo, na primjer, ja sad imam ovaj novi imao sam do nedavno 360 total security, iskreno da vam ne lažem, licenca mi traje još, još par dana, znači toga 360 security do 16.6. A eto, da, pošto sam bio pri novcu pa sam uzeo sa licencu ovog novog antivirusa, a ovaj neki istekne nema veze ko, ko šli par dana razlike nekakve. I za znači mi se ovaj sviđa jer ovoga čini mi se da je bolja zaštita nego od 360 secu, total security. E, šta je još ovoga treba spomenuti, kako je još bilo? E, Eto da pričamo o nekim drugim verzijama programa, koji su isto možda besplatni ili šaza. Imao si shareware, freeware, ne znam da li bio neki treći. Sad ne znam koja je bila točna razlika između shareware i freeware i ne znam da li bila neka treća. Mislim da je freeware bio doslovno ta riječ, znači besplatni program toga nečega. I to ti je to, on je besplatan i ne moraš ga plaćati ako ne želiš. Shareware je valjda bila, sad ne znam točno kažem koja ko je točna razlika, ali mislim da je shareware bila verzija programa e, nešto kao, kao da dijeliš na neki način, sad kako šta, ne znam, evo stvarno, nisam ih koristio sad zato što se zove shareware, kao ispa kao da dijeliš nešto s nečim, ne, ne, nešto s nekim. E, tako da, eto, to nisam koristio, tako da ne znam baš najbolje šta je bilo shareware, ali evo, da spomenu i njih, na primjer. I šta je još, eto, ako, ako, je, ako je bilo još nešto slišno o tome? Pa to, mislim da je to to, eto, uglavnom, eto, za ovaj nekakvi kratki video, dok mi se glas ne oporavi, neće biti ovoga, neće biti ovoga, e, za sad, eto, dok se ne oporavi novi video iz gameplaya nekakvog. A možda tamo dok, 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 dok prođe u tri dana, ako ne bude ovaj imao dovoljno pogleda, znači zavisi znači, od vas, od vaše akcije. Znači, uglavnom, koliko budete gledali, toliko će ćeš ići ić videi, tak, tak, tako sam već rekao. Uglavnom, tu ću ja stati, eto, ja mislim da sam rekao sve što treba za reći, kakve su, su te demo verzije, kakve su trija verzije, shareware, freeware, i eto. Mislim da se to da izgugati šta je shareware, šta je freeware, ali evo, glavno moga, tu su eto neke verzije prijašnjih programa koje su eto prostojale. Gono, to je to, vidimo se, čujemo se, ostavite like, prebatite se za još, vidimo se neko drugo video, Ćao, čao, čao.